Evo da dam samo dva primjera. Jedan od najstrašnijih fenomena, ja mislim, u današnjici, u svijetu, je činjenica da još uvijek svake godine oko 15 milijuna djece prema UN-ovim statistikama umire od gladi. Dakle, 15 milijuna djece, pomnožimo to s 4, to je u 4 godine 60 milijuna kao Drugi svjetski rat. O tome se uopće na medijima ne govori, to se uopće ne problematizira. Ne problematizira se činjenica da Europska unija i SAD uništavaju goleme viškove žita radi kontrole cijena na svjetskom tržištu, dok ljudi umiru u 21. stoljeću. Je to pojmljivo nama i da se to ne problematizira. Drugi primjer je naravno potpuno prešućivanje, barem koliko sam ja to mogao pratiti, činjenica da je jedna vrlo ugledna agencija Opinion Research Business u Britaniji svojim istraživanjima došla do zaključka da je oko 1 milijun ljudi već poginulo u Iraku. O tome se uopće nije čulo u našim medijima. Kako se jedna takva kolosalna stvar mogla prešutjeti? Čak je i 2006. iračka marionetska vlada priznala da je preko ili oko pola milijuna ljudi pomrlo. O tome se uopće ne može čuti na masovnim medijima. Da, ali evo, čitajući današnje medije, zato sam doznao da su Angelina Jolie i Brad Pitt prodali fotografije blizanaca za $15 milijuna. Nešto je, uglavnom, na svakoj trećoj stranici je Carla Bruni. U ovakvom izdanju, onakvom izdanju, postala kao starleta, iako je prva dama. Zašto to tako? Mogu ja malo zakomplicirati ili tu malo prodavati teoriju ili ne znam pa ja ne bi, mislim da je prvo još bi malo zloupotrebio dakle zato sam skoro odustao od nastupa u podjeli uloga tih medija. Naime, novinari tiskanih medija dolaze na elektronske se žaliti o stanju tiskanih medija, dok su ovi iz elektronskih u tiskanima zvijezde, ili barem neka dakle, to je neka podjela uloga, ne? I to je neko pokušaj da se napravi neko meta. Dakle, novinar, meta-novinar. Dakle, novinar koji će komentirati svoje ili tuđe ili ne znam koje novine, što je legitimno i naravno. I o novinama, u novinama ne piše se dobro. Da. Ne. Ali to su čudne neke podjele uloga. A sad u ovom konkretnom moralizam, psihologizam, potpuno čorsoka. Postoji žutilo, postoji grozote, postoji kako kažem, to negdje ne bi trebalo u tom smjeru. Ne bi trebalo, evo sad ću ja dati jednu, koja nije moja, recimo definiciju medija kao ideološkog aparata države, što govori Althusser, recimo, sad ću upiti malo teoretičara, ne. On kaže, da, to je prenos vladajuće ideologije, recimo danas neoliberalne, juče staljinističke, sutra ne znam koje, ne. Ali s druge strane to je i mjesto ideološke borbe. Dakle, u samom mediju, dok ne mislimo da je potpuno vlasnik tako zavladao, je i mjesto rasprave. Recimo, baš za novine, ja sam blizu tome da su kod nas novine simbolički već blizu smrti, recimo. Dakle, to šta to za meni znači? Ne znači da li tiraža pada, raste, da li se to biti oglasa, da će biti živo u smislu prodaje, nego u smislu da li je to mjesto gdje se ta ideološka borba događa. Ili se ona događa prije i poslije, a ovdje su samo rezultati, samo pobjednici i njihov katalog, ajmo tako reći, se vidi u novinama. Ili to, ili kako neki kažu bilten megakorporacija čije se proizvode i usluge opisuju. Pa, a sad bi tu isto trebalo ne biti naivan, pa ovako politički život i stranački i korporativni, kao da su to dva svijeta koji se ne poznaju. Da, pa recimo neki su rekli intelektualci da uopće ne bi bilo loše da se mediji javno očituju, jesu li lijevi ili desni ili kakvi već jesu i da kažu da, dakle mi kao mediji zastupamo tu i tu političku recimo opciju i tako. Sad baš SDP je vrlo zanimljiv meni, jer to sam htio i pitati profesore. Čini mi se, evo, kad je bila prošla kampanja, kakva god je da je bila, da su, jel se vama čini da su mediji vršili na neki način možda čak i psihološki pritisak na SDP, onako globalno, čak možda i ne s nekom zlom namjerom, nego nekako nesvjesno. Prvo je cijelo vrijeme su svi skakali na Milanovića zašto se nije on kandidirao za premijera. Onda kada je uklonjen Ljubo Jurčić sa plakata, onda zašto ste njega maknuli? Na neki način cijelo vrijeme su vam govorili kako biste vi trebali voditi kampanju. Jel se to vama tako čini? Pa slušajte, sasvim sigurno da mediji žele i hoće i mogu modelirati stvarnost. Zašto oni izgledaju tako kako izgledaju, to je sad velika priča. Dakle, u kojoj mjeri oni modeliraju javnost, a u kojoj i obrnuto javnost utječe na izgled medija. Evo, ako vidimo neke
od takozvanih žutih, a svi polako naginju žutilo. Neki, kad vi razgovarate sa izdavačima, kažu da je to odgovor na zahtjeve javnosti, dakle, pretežitog dijela čitateljstva. Ovo što ste spominjali, kampanju i pritisak, mislim da se tu pokazalo to da u Hrvatskoj većina medija jest sklonija desnici nego ljevici iz nekog razloga o kojemu bismo mogli raspravljati. Međutim, naravno, bilo bi krivo za neuspjeh na izborima optužiti medije. Mislim da treba u vlastitim redovima pogledati što nije bilo dobro i to naravno popraviti. Slika hrvatskih medija, dakle, po mom sudu da su se oni nageli udesno, oni su se nageli udesno, pa recimo to tako već negdje tamo, naravno, po prirodi stvari, možda od početka 90-ih, ključno je bilo osnivanje Vijeća za radio i televiziju, koje je zapravo u jednom trenutku krajem 90-ih provelo jedan koncept, neću reći uzurpacije medijskog prostora, ali je bilo jasno da se ciljano koncesije dodjeljuju ljudima bliskim određenoj političkoj opciji. Neki su se oteli ideološkog koncepta, neki mediji zaista nastupaju kao mediji na tržištu, prateći bolje ili lošije tržište i tržišno su orijentirani, dok su neki nastavili raditi politički, na onaj način kako su i osnovani. To je možda ovog trenutka vidljivo i kod nekih tiskanih medija, ali neki su recimo specijalizirani, ako pogledate primjerice glavni javni državni medij, jedini tiskani, ozbiljni, to je Vjesnik. On je u jednom dijelu zaista vrlo ozbiljna i respektabilna novina po nekim člancima koji se objavljuju, analizama i tako dalje. I možda je najbliže onom nekadašnjem konceptu ozbiljnih novina. Dok s druge strane ima jednu količinu tekstova koji su tako, nažalost moram reći, prizemno navijački, da zapravo čini mi se da ni ne ostvaruju onu svrhu koju bi autori htjeli da se ostvare. Imamo jedan spektar radikalno desnih medija, što je naravno legitimno i dozvoljeno, primjerice Hrvatsko slovo, Fokus, tako je, Hrvatski list, dok na ljevici, nažalost, mislim, fali taj balans. Neki koji su tu bili, poput Ferala, evo, nažalost, iako su utjecajni, iako su bili čitani, su ugasli. Novi Plamen ima probleme, čujemo, hvala, će biti bolje, ja se nadam da će biti bolje. I naravno da se onda moramo pitati zbog čega je taj debalans. Očito novci vrte igru jednim dijelom, da je najvećim dijelom, i oni koji imaju novce su očito politički skloni jednoj opciji nego što su skloni drugoj opciji. Jedna država koja je deideologizirana, recimo to tako, više nego što je to naša, nijedna to nije sasvim, bi nastojala stvoriti uvjete za ono što vi zovete medijski pluralizam. Na televiziji je to nekako čak možda napravljeno ovim ograničenjem reklama i tako, pa do određene mjere ovisi. Dok od tiskanih medija to nije moguće, tu zaista reklama ima utjecaj. I ako pogledamo pojedine medije, vrlo teško je tržišno objasniti zašto Feral nema oglašivače, a recimo Hrvatsko slovo ili Fokus imaju. I kad pogledate, često su to čak i javna poduzeća, tako da je vidljivo da se na neki način potpomaže jedna ruka desna na račun lijeve. Ja. Da, pa vi ste, Srećko, bili u Feralu. Igra je namještena. Jeli, ali ja sam čuo isto komentare ljudi koji su čak i bliski Feralu bili, rekli su pa zapravo takva je bila koncepcija odnosno marketinška njihova koncepcija, da nisu htjeli. Ne bi ja sad ovdje razglabao o politici uređivanja Ferala ili vođenja, ja sam bio novinar, a nisam uređivao ga, tako da li je tu, koliko je tu greška samih vlasnika i urednika, koliko okolnosti, mislim da je kombinirano. Da skratim, ali ja bi još vratio. Prvo, na pitanje ljevice i medija, mislim da bi mogli u tom smjeru razgovor. Koji mediji su bliži ljevici, pod navodnike, koji dalje, u smislu ne samo koje novine i tako, nego koja vrsta pristupa, koja vrsta dakle, medijske strategije, koja vrsta novih, starih medija i tako dalje, velikih, malih. Kako se tu može diseminacija nekakva napraviti? To je jedno. A drugo, ja bih rekao da ne možemo daleko doći ako ćemo govoriti izolirano o medijskoj krizi, od političke krize. Znači, medijska kriza je ona sekundarno izvedena iz političke krize, iz krize političkog govora, jezika i tako dalje. Da.